Poljoprivredni proizvođači svjesni su činjenice da je za pšenicu tržište BiH malo i kao proizvođača i potrošača, a činjenica je i da je ova godina zbog agroklimatskih uslova veoma nepovoljna za poljoprivrednu proizvodnju. Jesenja sjetva je skupa, a najveći problem u ovom momentu je, kažu poljoprivrednici, neizvjesnost po pitanju cijene i smatraju da će upravo oni biti najviše oštećeni. Zaključili smo također da je neophodno da imamo pšenicu u proizvodnji kao strateški proizvod i da nikako ne bismo smjeli odustati od te proizvodnje, odnosno dozvoliti da nas njena nerentabilnost isključi iz toga, jer je to prehrambena sigurnost stanovništva vezana isključivo za proizvodnju pšenice, odnosno mesa i mlijeka. Imali smo najskuplju sjetvu do sad pšenice, gdje smo izašli sa cijenom goriva i do 3 marke, gdje jednostavno cijena kana i azotnih đubriva, odnosno MPK, je bila i do 200 maraka, gdje smo imali kalkulaciju i najskuplju kalkulaciju trenutno sad. I ona, kako mi ovdje danas smo razumjeli par njih, ja sam i Sembjer je donio adekvatnu, znači ona je negdje oko 3000 maraka po hektru, tu se vrti čak neke više. Imamo problem sa vremenskim nepogodama gdje smo, bez obzira na sve pune agrotehničke mjere, da jednostavno herbicidi nisu uspjeli da odrade svoje. I šta se sad događa? Događa se da ćemo imati veoma tešku žetvu. Vidimo da ovo vrijeme nestaje. Trebalo bi da se još nekim sredstvima pomogne proizvođačima koji imaju niske rodove, mišljenja su poljoprivrednici i navode da je država koja nema pšenice na stanju u kriznim situacijama poput COVID-a u problemu. Isto tako želio bih da se ogradim i od onih trgovačko špekulativnih zahtjeva. To su ovi što su prošle godine uzimali pšenicu po 65, pa mislim da će prodavati po marku, pa sad izgubili, pa sad ovdje kukaju ja. Ljudi, ja sam u koroni izgubio na tovu svinja 1 000 000 maraka, pa mi niko nije namirio. To je više, ja sam mislio da će biti dobra cijena, a nije bilo dobra cijena. Ove godine će Vlada Republike Srpske, kada je u pitanju podrška pšenice, isplatiti 15 miliona konvertibilnih maraka. Treća stvar koja je isto bitna, a danas je dogovorena, da ćemo oko konkretnog roda i cijene, kao i skladišta i mogućnosti otkupa, imati sastanak najvjerojatnije u Bijeljini, kao jednoj od naših najvećih žitnica, gdje imamo preko 40% tih površina, i jednostavno da budemo partneri u ovoj priči. Neposredno prije početka žetve pšenice, koja se očekuje početkom jula, bit će održan još jedan sastanak ministra i poljoprivrednih proizvođača.